Dobrodošli u novu epizodu emisije Korner. Kao i uvijek do sada, pregledat ćemo rezultate i sažetke odigranih utakmica, a onda ćemo upoznati prvoplasiranu ekipu treće lige. Uživajte u epizodi. U 22. kolo, treće HNL Zapad, ovog je vikenda upisalo 4 remija, 2 pobjede gostiju i samo jednu pobjedu domaćina. Posljednja ekipa prvenstva iz Kostrene dočekala je Senjski Nehaj i odigrala 2-2. U derbiju kola, ekipa iz Novigrada i Grobničan odigrali su utakmicu u kojoj je palo 6 golova, po 3 sa svake strane i tako podijelili bodove. Krk je otišao u goste kod favorizirane Crikvenice i upisao sva 3 boda. Bio je to treći poraz drugoplasirane ekipe prvenstva u posljednjih 4 utakmice. Hisa Ramadani spasio je svoje brodograditelje eurogolom u utakmici protiv Rudara i tako osigurao podjelu bodova. Glavni konkurent za naslov imao je puno prilika na Cresu, ali domaćini su pružili jaki otpor, zbog čega je i ova utakmica završila neriješeno. Napred Hreljin je upisao dugo očekivanu pobjedu nakon niza poraza i neriješenih rezultata i tako ovog vikenda postao jedina momčad koja je slavila na domaćem terenu. Konačno, momčad iz Buja utputovala je u goste kod susjedne Pazinke i tamo dala 2 gola za 3 boda na tablici. Pogled na tablicu odaje nam kako će ova završnica prvenstva biti doista uzbudljiva. Rezultati pokazuju da svatko može pobijediti svakoga. U takvoj situaciji najbolje se snalazi Porečki Jadran koji drži vrh 49 bodova. 5 bodova manje ima Crikvenica, a na samo bod iza je Grobničan. Krk se odličnim prezentacijama na terenu probio do 4. mjesta, a u stopu prate Novigrad i Pazinka s 35 bodova. Uljanik i Rudar drže 8. odnosno 9. mjesto s jednakim brojem bodova, dok su posljednje 3 ekipe Naprijed, Vinodol i Pomorac. Dražen Pilčić nastavlja vodstvo na listi strjelaca s 18 goditaka, a slijedi ga Ivetić iz Jadrana s 16. Hoće li se Mašić iz Crikvenice uspjeti probiti do samog vrha, ostaje nam zavidjeti u idućih nekoliko kola. Iduće kolo počastilo nas je pravim poslasticama. Pazinka će hvatati 3 boda protiv neugodnog Pomorca, dok će Buje ugostiti Naprijed. S druge strane, Vinodol dočekuje Cres, a istarski derbi začinit će utakmica Porečkog Jadrana i Uljanika. Iako bodovno dosta udaljeni, brodograditelji su za Plave iz Poreča uvijek bili neugodan protivnik. Nakon prosutih bodova u Puli, Rudar će odigrati tešku utakmicu protiv Crikvenice, koji dvoboj ćete moći pratiti na našem YouTube kanalu u izravnom prijenosu. NK Krk ugostit će Novigrad, dok je posljednji par onaj Grobničana i Nehaja. Pazinka je na svom terenu dočekala razigranu momčad Buja, koja je do ove utakmice upisala 4 pobjede i 5 poraza, odnosno ukupno 12 od 27 bodova. S druge strane, ekipa Elvisa Brajkovića je na svom terenu ostvarila 7 pobjeda od 11 utakmica i time se popela na 6. mjesto prvenstvene tablice. Prva prilika na utakmici dogodila se već u 8. minuti kada Stritar u padu glavom puca prema vratima domaćina, a tamo svoju odličnu intervenciju upisuje Mendiković. 20 minuta kasnije uzvraća Pazinka. Pucao je i Vetac s ruba kaznenog prostora, ali lopta nije ozbiljno ugrozila vrata gostiju. Na poluvrijeme se otišlo bez pogodaka, ali prije toga pogledajte ovaj udarac Kovačevića i slobodnog udarca i još bolju reakciju Milanovića na vratima Buja. U nastavku akcije tražilo se igranje rukom unutar 16 metara, ali sudac je samo odmahnuo glavom. U drugom dijelu obje ekipe ušle su oprezno, čekajući prilike iz kontre i polukontre. Prvu šansu u nastavku upisujemo u 73. minuti kada Aqua Vita gađa iz daljine pored vratnice domaće momčadi. I onda, 3 minute kasnije, Stritar odlično upošljava momčadskog kolegu loptom u prostor te nastavlja pratiti akciju da bi nakon stative lopta došla upravo do njega za udarac iz daljine i rezultat 0-1. Gosti su u sudačkoj nadoknadi riješili pitanje pobjednika nakon greške domaće obrane.
odličan pas za igrača Buja koji snažno tuče, Mendiković ne uspjeva sačuvati loptu koja dolazi do samog Bartolića za konačnih Pazinka 0, Buje 2. Buje su ključan čin ove sezone imali prošlo kolo kada su svladali Pomorac, a današnjom su pobjedom vjerojatno prebrinuli sve brige oko ostanka u ligi. Domaća momčad nije izgledala ni približno opasno kao što smo navikli gledati, pa se može zaključiti da su sve karte stavili na današnju kup utakmicu protiv opasne Dajle. 22. kolo, 3. HNL Zapad, ponudilo je susret pulskih brodograditelja i labinskih rudara. Utakmica se igrala na Verudi pred 200 gledatelja, a nastupale su ekipe između kojih nema tajni. Prva prilika na utakmici dogodila se u 7. minuti, kada je novo pojačanje Uljanika ove polusezone, Johnson Marshall, bio najviši u skoku, ali lopta je ipak u konačnici prošla pored stative. 2 minute kasnije, još jedna šansa novog pojačanja, ovog puta Nikole Prelčeca. Izglednu priliku za vodstvo Uljanika upisali smo u 15. minuti. Veličković je potpuno neometan tukao lijevom nogom, ali nedovoljno precizno da bi se ugrozilo gol rudara. Do prve šanse za goste čekali smo 25 minuta kada se ukazuje Ivan Macan nakon odličnog prodora Hrvata. U 28. minuti Prelčec pogađa stativu nakon greške Načinovića. Stepčić je 10 minuta kasnije pucao lijevom nogom, ali loše zahvaćena lopta završila je rukama Kraljevića. Drugo poluvrijeme otvaramo još jednom šansom Prelčeca u 55. minuti. Pravovremeno utrčavanje, ali nedovoljno precizno da bi se ugrozilo gol Macana. 4 minute kasnije, prvi gol na utakmici. Macan ispucava dugu loptu koja dolazi do Stepčića, ovaj produžuje za Blova, a on takve prilike rijetko promašuje. U 61. minuti Jokić je bio blizu zgoditka kada nakon bloka lopte završava na prečki gostiju. Iduću akciju obilježila su dva udarca i gol Radetića koji je na kraju ipak poništen zbog zaleđa. Zbog negodovanja isti igrač zaradio je žuti karton. I onda duboko u sudačkoj nadoknadi Eurogol na terenima Uljanika. Hisa Ramadani prima loptu i precizno gađa daljnji kut za konačnih Uljanik Rudar 1-1. Bio je to još jedan odličan istarski derbi koji je završio podjelom bodova. Uljanik i Rudar tako sada imaju isti broj bodova te se nalaze na 7. odnosno 8. poziciji. U idućem kolu brodograditelji idu na noge lideru prvenstva u Poreč, dok ćete u izravnom prijenosu na našem YouTube kanalu moći pratiti dvoboj Rudara i drugoplasirane Crkvenice. Reminac Resu. Domaćini su odigrali 1-1 s ligaškim liderom i Jadranom. Prvi dio siromašan prilikama, tek dvije, obje za goste. U 9. minuti Ivetić puca, a Gojak skida loptu s crte. Druga prilika u 35. minuti iz kontranapada, ali je Abramović neprecizan. U 40. minuti bravura Lepinjice na rubu kaznenog prostora, izvrsna asistencija i Ivetić dovodi Jadran u vodstvo. Drugo poluvrijeme mnogo sadržanije. Opet su tri puta na potezu Porečani. Prvi put nakon centra šuta u 52. minuti. 3 minute kasnije Šverko gađa iz slobodnog udarca. U 62. minuti još jedan slobodnjak. Puca vlizu. Dolaze 2 minute u kojima su glavni akteri domaćine. Nakon kornera Jusuf je u prilici. Blok i korner. Udarac iz kuta. Isti igrač koji u uvodu utakmice spasio gol izbivši s crte, zabija za poravnanje u 69. minuti. Gojak je definitivno heroj Cresa. Slijedi 20 minuta bez prilika. I onda u 86. minuti Hmura puca iznad vratnice. Minutu kasnije, posljednja prilika za goste. Završava 1-1. Sve utakmice u ovom 22. kolu 4. HNL skupine Rijeka završile su s dva ili manje pogodaka osim Kraljevice i Omišlja. U spomenutom dvoboju domaćin je zabio 6 golova gostima i tako uzeo sva 3 boda. Ostatak dvoboja obilježile su tvrde utakmice.
s obzirom na stanje na tablici, jasno je kako u ovom dijelu sezone niti jedna ekipa ne želi preuzeti veliki rizik, pa je zato i manje golova. Gospić i Otočac su tako odigrali bez golova, dok su Klana i Fažanska Mladost također remizirali. Rezultat je bio 1-1. Novalja je minimalnom pobjedom slavila protiv Rovinja, dok je Pulski Veli Vrh golom Škare u 70. minuti uzeo 2 boda borcu. Lokomotiva je istim rezultatom završila utakmicu protiv Fenjeraša iz Viškova. Na vrhu se i dalje nalazi Medulin, a u stopu prati Kraljevica s 2 boda manje. Otočac je u lovu na spomenuti dvojac i sada ima 36 bodova, što ga dovodi do trećeg mjesta. Gospić na četvrtom i Mladost iz Fažane na petom mjestu dijeli samo 4 boda, a potom slijedi skupina od 6. do 12. mjesta uz bodovnu razliku od također samo 4 boda. Na začelju se ništa nije promijenilo, ekipa iz Viškova ima 19 bodova. Pičuljan iz Kraljevice je do ovog kola imao 15 golova, a slijedio ga je Šarbini iz Omišlja s 12. Budući da su ove dvije ekipe igrale međusobno, a utakmica se završila 6-3, opravdano se postavlja pitanje ne jesu li, nego koliko su zabili spomenuta dva napadača. Rezultat vidite na tablici ispred sebe, što dovodi do zaključka kako će Pičuljana biti vrlo teško sustići u preostalom dijelu prvenstva. U idućem, 23. kolu 4. lige, skupine Rijeka, Gospić ide na noge Lokomotivi, kao i Kraljevica, kod posljednje ekipe prvenstva. Istarski klub s vrha tablice, NK Medulin, odlazi na teško gostovanje u Omišalj, dok će borac i Novalja odmjeriti snage u Krasici. Posljednja dva dvoboja igraju se Rovinju, odnosno Fažani. Klana će bodove tražiti na užarenom terenu Kanarinaca, dok će Fažanska Mladost ići na pobjedu protiv Otočca. Okrećemo se 21. kolu prve županijske nogometne lige, koje je otvoreno prošlog petka derbijem za drugo mjesto na tablici. Fontana je u gostima izgubila 3 boda i s 3 gola u svojoj mreži dodatno zakomplicirala borbu za vrh prvenstva. Idući dan odigrane su 2 utakmice, a u obje je bolji bio gost. NK Muntić pobjedio je Istru iz Pule rezultatom 1-2, dok je Žminj s 3-0 slavio u Rovinjskom Selu protiv Mladosti. Lider prvenstva dočekuje Istru i Stara i postigao najviše golova u cijelom kolu, završilo je 5-0. Vrsar je ugostio NK Potpičan te slavio s 2-1. Iskra i Smoljanci Sloboda utakmicu su začinili s 4 gola, a u konačnici 3 boda odlaze kod ljubičasto žutih. Zaključno, Jedinstvo Mladinac ugostio je Rabac i zabio 2 gola, dok gosti nisu uspjeli postići pogodak. Na vrhu stanje nepromijenjeno, ekipa Banjole korača prema naslovu prvaka. No, na drugom mjestu istaknula se ekipa Ližnjana, koja ima 3 boda prednosti ispred Fontane. Slijedi Smoljanci Sloboda s 40, te Žminj s jednim manje. Velika borba vodi se u sredini tablice, gdje Iskru, Istru iz Pule, Vrsar dijeli 5 bodova. Posljednje momčadi su Potpičan, Istra i Stara, te Muntić. Kada u ekipi imate Damjanića i Žulića, onda znate da će jedan od navedeno dvoje biti na vrhu liste strijelaca. Tako je i sada, zbog čega je Žminj u velikoj prednosti dobiti zlatnu kopačku u ekipi. No, nešto se ipak pita i Banjole. Simeunović je iz kola u kolo sve bolji, a hoće li uspjeti sustići ranije spomenuti dvojac, ostaje nam za vidjeti još nekoliko kola. U idućem kolu, koje je na rasporedu 7. i 8. svibnja, snage će odmjeriti sljedeće momčadi. Ližnjan nakon pobjede u derbiju vrha tablice odlazi u goste kod ekipe Žminja, a zeleno-crni iz Potpična ugostit će trenutno vodeću momčad prvenstva. Dvije Istre imat će priliku pokazati tko je bolji, a susret će se odigrati u Taru. Fontana dočekuje uvijek neugodnu ekipu prvenstva, NK Iskru, koji susret ćete moći pogledati u izravnom prijenosu na našem YouTube kanalu. Selimo u Rabac, tamo će istoimeni klub tražiti nove bodove protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela, isto kao i Fenjeraš Muntić protiv Jedinstva Omladinac. Posljednja utakmica, ona između Smoljanci Sloboda i Vrsara, odigrat će se u Savičenti.
Rasterećena momčad Banjola, 5 kola prije kraja prvenstva, već je gotovo osigurala naslov prvaka, pa je u ovu utakmicu ušla bez grča u želucu. Ovog puta je u 21. kolu nastradala Istra, ona i Stara, s ukupnih 5-0. Već se od početka dalo naslutiti da je to dan Milivoja Simojunovića, koji je na ovoj utakmici zabio čak 4 gola. Prvi zgoditak u 3. minuti nismo vidjeli, ali znamo da je zabijen iz slobodnog udarca. Idemo u 11. minutu kada Salihović ponovno pokazuje svoju klasu. Varka u jednu stranu i lagano plasiranje u drugi kut. Simeunović ovog puta u ulozi asistenta. Samo 6 minuta kasnije i na semaforu vidimo novo povećanje vodstva. Drugi gol, plave desetke, posljedica je odlične igre koju ni u ovoj akciji nismo vidjeli snimljenu. Za 4-0 pobrinuo se ponovno Simeunović početkom drugog poluvremena kada Arambašić odlično brani, ali odbijena lopta dolazi do napadača Banjola za novi gol u mreži gostiju. U 63. minuti vidjeli smo i atraktivan pokušaj Banjola te još bolju obranu golmana Istre. Konačnih Banjole 5, Istra i Stara 0, postavlja Simeunović u 81. minuti nakon ubačaja iz kuta za njegov četvrti, odnosno 15. gol u prvenstvu. Banjole su ovom pobjedom došle do 56. boda u 21. odigranoj utakmici te zasluženo vode na tablici. Istra i Stara je pak ostala na 13. poziciji te ih u idućem kolu čeka težak dvoboj, ovog puta protiv Istre iz Pule. Selimo u Ližnjan gdje se za vikend igrao derbi kola između drugo i treće plasirane ekipe prvenstva. U njihovom prvom dvoboju na jesen palo je 4 gola pa su gledatelji s pravom očekivali atraktivan nogomet. A takvo što doista se i dogodilo. Prvu šansu na utakmici pripisujemo Prencu u 11. minuti. Presječena lopta na sredini terena otvorila je šansu za dubinsku loptu prema crvenoj devetki. Na golu je odličnu intervenciju upisao Matošević. U ponovljenoj šansi, odličnim klizećim startom reagirala je obrana domaćina i tako spriječila izgledni zgoditak. Samo 3 minute kasnije, odlična lopta u prostor za Licarda, koji izbija sam pred Milocanija, koji u ovakvoj situaciji nije mogao upisati u obranu. Mladi Sardelin iz utakmice u utakmicu bilježi pokušaje. Nakon pola sata igre, crvena desetka tukla je s 20 metara, ali ponovno je na pravom mjestu odlični Matošević. Ključna situacija na utakmici dogodila se svega 5 minuta kasnije, kada glavni sudac utakmice Halilović Alen procjenjuje da lopta nije udarila u ruku domaćeg igrača. Nakon tog trenutka sve je krenulo nizbrdo za goste, a to najbolje koristi Jelenić u 40. minuti kada zabija za novo povećanje rezultata nakon loše reakcije Funtanine obrane. Mogli su crveni i smanjiti vodstvo pred kraj prvog poluvremena. Nakon lijepog prolaza i udarca iz daljine, no dojam je da ipak nedostajalo malo preciznosti. U 57. minuti gledamo zanimljivu situaciju kada sudac poništava gol zbog zaleđa. Teško je reći iz ovog kuta je li zastavica opravdano podignuta. Kako su gosti sve više stiskali, tako se otvorio prostor za odličnog Jelenića koji u 82. minuti krade loptu i zabija za konačnih Ližnjan 3, Funtana 0. Domaćin je ovom pobjedom pobjegao protivniku na 3 boda prednosti i sada drži drugo mjesto 47 bodova. U idućem kolu Ližnjan ide na noge Žminju, dok Funtana više nema pravo na grešku, pa će bodove tražiti protiv Iskre. Taj ćete susret moći gledati uživo na ovoj YouTube stranici. Nama najzanimljivija liga, ona druga županijska, ovog je vikenda upisala čak 29 golova. Momčad iz Umaga slavila je rezultatom 2-1 protiv Petrovije, a isti rezultat bio je na utakmici Vodnjana i Purisa, Brtonigle Nova Vas i Arne Peruški, te Dajle i Štinjana. Ipak, da ne ostane samo 2-1 rezultat, pobrinuo se i Kamfanar, pobjediši Plomin sa 1:6. Ovo kolo dalo nam je i 8 golova u dvoboju Buzeta i Višnjana, slavili su domaćini. Valmadon je na svom terenu podijelio bodove s ekipom Kaštelir Labinci.
nakon što je u prethodnom kolu vratila vrh, ekipa Arne Peruški u ovom ga je ponovno prepustila momčadi Dajle. Na trećem mjestu i sa samo dva boda manje od vodeće ekipe nalazi se Umag koji ima priliku u potpunosti poremetiti planove navedenim ekipama. Četvrto mjesto drži ekipa Kašteli Labinci, a potom slijedi Višnjan, Buzet, Vodnjan i Brtonigla Nova Vas. Posljednje je dalje ekipa Valmadona. Na vrhu Brombara i dalje suvereno vodi, ali sve se više približavaju Banko, Jašarević i Matošević. U pozadini vrebaju Kruškić, Modrušan i Šistov. Iduće kolo donosi nam nekoliko odličnih utakmica. Petrovija će na svom terenu pokušati iznenaditi odličnu Dajlu, a Štinjan Brtoniglu Nova Vas. Arne Peruški, povratak na vrh, tražit će protiv sjajne ekipe Vodnjana. S druge strane, Fenjeraš Valmandon odlazi na noge Purisu, kao što će Plomin otići u goste kod Kašteli Labinci. Sudeći po dosadašnjim dvobojima, u Kanfanaru nas čeka odlična utakmica, dolazi Buzet. Posljednji susret u ovom pregledu igraju Višnjani i Umag. 19. kolo 3. županijske nogometne lige skupine Jug otvoreno je u petak 29. travnja utakmicom Cementa protiv Aldebeka koji je završilo s minimalnih 1-0. Istim rezultatom slavila je Raša u gostima kod Šišana. Najviše pogodaka palo je u Peroju gdje je gostovao Barban. Domaćin je slavio s visokih 6-2. Galižana i Marčana odigrali su bez pobjednika i bez golova, čime je Marčana i matematički osigurala naslov prvaka. Na vrhu Marčana je zagospodarila i osvojila prvenstvo, a na drugom se nalazi odlična ekipa Peroja. Galižana, Raša i Manja Dvorci imat će priliku pokazati koja ekipa je zaslužila treću poziciju. Momčad Šišana ove sezone upisala dva boda i nalazi se na posljednjem mjestu. Drugoplasirana ekipa Peroj dala je svoj doprinos u ovom prvenstvu u osobi Nikole Vučetića. Slijedi Mulavdić iz Raše, pa Dragišić iz novog prvaka Marčane. 20. kolo ponudit će možda i konačni rasplet za sredinu tablice. Sastaju se Barban i Galižana 8. svibnja, a istog dana odigrat će se i dvoboj Marčane i Cementa. Valdebek će pokušati doći do novih bodova protiv Šišana, dok će Polet u Snašićima odmjeriti snage protiv ekipe iz Manja Dvorci. Kup Istre nastavlja dalje s odličnim utakmicama. Četvrtfinale je izborilo 4 momčadi koje nastupaju u 3. HNL Zapad, 3 ekipe koje nastupaju u 1. županijskoj i jedna iz 2. županijske. 26. i 27. travnja odigrane su dvije utakmice u kojima je palo ukupno 14 golova. Kup Istre je specifičan po tome što ekipe nemaju što za izgubiti, a to je onda magnet za ljubitelje nogometa. Lider 3. HNL Zapad dočekao je prošlogodišnjeg finalista iz Labina koji se kući vratio s 3 gola u svojoj mreži i tako napustio ovo natjecanje. S druge strane, Uljanik je sladao županijskog prvoligaša s 3:6 i tako nastavio put ka jednom od glavnih ciljeva ove sezone, nastupu u finalu na Aldo Drozini. Tijekom realizacije ove emisije, Kup je ponudio i susrete lidera 1. županijske i 3. plasirane ekipe istog prvenstva, te dvoboj fanatičnih igrača Dajle protiv favorizirane Pazinke. O rezultatima tih utakmica izvijestit ćemo vas u idućem korneru. U četvrtfinalu Kupa Istre, kuglice su spojile dvije istarske ekipe koje su ponudile čak 5 golova uz brojne šanse i sjajne akcije. Jadran je na Velom Joži dočekao Kovare. Iako je u prvenstvu bodovna razlika između ove dvije momčadi velika, kup utakmica igra se na nož, pa smo s pravom očekivali pravu golijadu i u tome nismo pogriješili. U 3. minuti prvi prijete gosti. Gabriel Golja mogao je postići pogodak s ruba kaznenog prostora, ali lopta je u konačnici ipak otišla pored vratnice. Sličnu situaciju vidimo i na drugoj strani. Lopta prolazi pored stative, ali ovog puta u glavnoj ulozi Lepinjica nakon ubačaja iz kuta. I kada su svi mislili da se na odmor odlazi bez golova, pod ko zna koji put, ponovno se ukazuje kapetan Sumić u 45. minuti za vodstvo Jadrana 1-0.
a onda u drugom dijelu gledamo utakmicu na sve ili ništa. Igrala se 58. minuta kada Mofardin dovodi tuđu ekipu u egal autogolom. Samo 2 minute kasnije, ponovno Lepinjica sjajno reagira. Bila je to prizemna lopta u prvi kut, a u takvoj situaciji vratar gostiju nije mogao ništa učiniti. Drugo iznenačenje na utakmici djeluje Bilića u 69. minuti nakon kirurški servirane lopte u 16 metara domaćina. Pred sami kraj utakmice odlično reagira Ivetić na drugoj stativi i tako u 88. minuti postavlja konačni rezultat Jadran 3, Rudar 2. Mogli su bijelo-plavi i povećati vodstvo preko Hmure u sudačkoj nadoknadi, ali vratar gostiju koristi sjajno postavljanje. Ipak, to je bilo dovoljno za novi prolazak Jadrana u daljnju fazu ždrijeba. Podsjetimo, finale će se i ove godine igrati na stadionu Pulskog prvoligaša, a koje ekipe će imati tu čast, saznate u nekoj od idućih emisija Kornera. Vratit ćemo se 70 godina unazad u onu, sad već zaboravljenu, 1948. kada je osnovana nogometna sekcija gimnastičkog društva. I mnogi od nas ne bismo nikad znali za to da se iz takve priče nije rodila jedna koja danas puni novinske stupce, osvaja trofeje, odgaja djecu i piše povijesne rezultate. Radi se, jasno, o biseru zapadne obale Istre, porečkom Jadranu. Kako to inače biva, nogomet je pomrsio račune brojnim drugim klubovima u tome kraju, pa se 1953. održava osnivačka skupština nogometnog kluba, kada je za prvog predsjednika izabran Mario Gueti, potpredsjednika Božo Kalčić, a prvi trener ujedno i kapitan ekipe bio je Filippo Cafola. Od toga dana pa do danas, brojne istaknute osobe djelovale su u klubu i ostavile zapažene rezultate. Marijan Vukušić, Ivan Šegon, Ivan Majs i mnogi drugi svakodnevnim su radom utkali stazu za buduće generacije nogometaša koje su u idućim godinama pisali zlatna slova svoga kluba. U svojih preko 7 desetljeća Jadran je uspio postati prvak Istre, višestruki osvajač Kupa Istre, prvak Istarsko-Riječke zonske lige, prvak druge Hrvatske nogometne lige Jug, prvak treće Hrvatske nogometne lige Zapad i prvak Međužupanijske lige Središte Rijeka. I sve do nedavno, talenti su stasali na travnjaku kultnog stadiona Veli Jože, izgrađenog 80. godina prošlog stoljeća. Prepoznavši važnost Jadrana za lokalnu sredinu, grad Poreč je u suradnji s nadležnim ministarstvom investirao u novi nogometni kamp na Žatiki. Radi se o investiciji od 13 milijuna kuna koja je rezultirala jednim od najmodernijih nogometnih kampusa. Rezultat takve sjajne investicije u porečki sport je dom za preko 350 aktivnih članova kluba, a koji se prostire na gotovo 9000 metara kvadratnih. Osim što je sportski kompleks opremljen s 300 sjedećih mjesta, reflektorima, slačionicama, sanitarnim čvorovima te umjetnom travom zadnje generacije, isti u potpunosti zadovoljava sve standarde i normative koje propisuje važeći pravilnik o licenciranju klubova Hrvatskog nogometnog saveza u skladu s odgovarajućim propisima FIFA i UEFA. S nama je Marko Kepčija, voditelj starijeg dijela omladinskih pogona u NK Jadranu i predstavnik kluba. U današnjoj emisiji, Marko, dobrodošao u emisiju i reci nam nešto cjelokupno o vašem klubu, o vašem projektu, kako sve to tu izgleda u Poreču, jer blistavo predstavljate istarski nogomet svih ovih godina. Pa prije svega dobar dan, hvala što ste nas posjetili i što ste došli u Poreč na ovaj naš teren, upoznat se malo sa nama i sa našom školom.
Drago mi je da je to prepoznato i da je naša škola prepoznata kao jedna od škola nogometa koje su dosta aktivne i koje puno rade sa djecom, jer to nam je primarni cilj i jedan od dugoročnih ciljeva kluba je da se ta škola razvija još više u još boljem smjeru, što rezultatskom, ali prioritet nam je da su nam djeca aktivna, da imaju normalan i zdrav sportski razvoj i da naravno su čim više okrenuti prema zdravom načinu života i sportu. Općenito na svim razinama od senjora do najmlađih imate jako dobre uspjehe, ali ajmo se prvo dotaknuti ovih tvojih kategorija u kojima si ti potpuno posvećen. Kako vi stojite, radite, s koliko djece raspolažete? Pa mi imamo školu nogometa koja je podijeljena pod navodnicima na starije i mlađe. Imamo dva voditelja škole, uz mene je Denis Tikas koji vodi te uzraste do 11 godina. U cijeloj školi imamo 13 natjecateljskih momčadi plus malu školu nogometa za one najmlađe. I rezultat nam nije prioritet, cilj nam je da su nam djeca aktivna i rezultat će sa vremenom doći, ali s obzirom na trenutno stanje mogu reći da smo zadovoljni sa ovime što se radi. Stari uzrasti vuku neku problematiku, imaju problematiku što se tiče brojke u kadetima i juniorima, ali to je jednostavno jedan proces kojem mi želimo stati na kraj sa nekakvim sistematičnim radom i sa nekakvim projektom omasovljavanja, tako da nadam se da ćemo i to i u budućnosti da, riješiti. Zbog toga smo se dotakli rezultata, jer vama, ako se ne varam, svake godine odlazi u neke veće klubove poput Istre i Rijeke, pa čak smo govorili da u Hajduk su vam prešli neki igrači, znači da se jako dobro radi, da ste sigurno ponosni na to bez obzira što odlaze od vas, sretni ste kada neko tu iz vašeg podneblja, iz vaše škole uspije. Ma da, apsolutno, uvijek nam je drago kad naši dečki naprave nekakav iskorak. To je znak dobrog rada u školi nogometa, to je znak da oni dodatno još rade na sebi i da se razvijaju. Mi ih i podupiremo u tome zato što mislimo da je i prva HNL u mlađim kategorijama jedan korak naprijed u odnosu na ono što mi igramo, ali jako nam je drago kad dečki mogu proći to iskustvo i imati to iskustvo. I kažem, to je u konačnici i veliki plus i za školu nogometa da kontinuirano iz godine u godinu u određenim godištima odlazi 3, 4, 5 igrača. Tu smo na novom terenu, izgrađenom, fenomenalni uvjeti, bili smo u nekoliko već klubova koji muku muče sa terenima, imate oko 300 djece u pogonima, s koliko terena raspolažete trenutno i da li je ovo dovoljno što sad imate da ovo sve ukomponirate i budete zadovoljni i vi i djeca? Pa ovaj teren je jako značajan za nas. Nama je stari Jadran na kojem smo prije bili stacionirani. Prestali smo ga koristiti prošle godine. Grad je prepoznao potrebu kluba i potrebu djece za treningom i za radom. Bili smo većinu tog vremena smješteni u Zelenoj laguni. Ali sa izgradnjom ovog kampa, recimo da nam je 80% škole nogometa tu. Uvjeti su fenomenalni i drago nam je da možemo biti svoji na svome i nastaviti taj proces koji smo započeli. Dakle, podrška grada općenito je jako, jako dobra. Jeste zadovoljni s njom, vaš odnos sa gradom, vašim gradonačelnikom? Ma da, apsolutno. Grad je, kažemo, inicirao ovaj projekt. Nadamo se da će se taj projekt koji bi trebao imati 4 terena i nastaviti. A podrška grada je uvijek tu, što kroz sportsku zajednicu, što kroz suradnju na nekim turnirima, tako da svakako smo u tom smislu smo jako, jako zadovoljni. Sada kada već imate ovako dobre uvjete, vjerujem da vam je cilj u budućnosti stvarati što više turnira. Da li su i to neke ideje, planovi za budućnost? Ma da, definitivno da. Sad baš smo prije nekoliko dana imali prvo izdanje proljetnog turnira. Nadamo se da će to se i nastaviti, sigurno hoće i sljedeće godine u nešto većem broju i definitivno ovaj kamp i ovaj teren je jedan zalog za turistički dio
grada i za turistički dio razvoja nogometa, tako da sigurno ćemo ići u tom smjeru. Znamo da je turizam u Poreču jako, jako uspješan. Prijelazak iz Lagune na ove terene, koliko je brojčano povećao omladinski pogon, obzirom da je ipak ovo, ajmo reći, skoro u samom centru grada, puno lakše za djecu i za roditelje da se tu djeca skupljaju, pa koliko je to pridonijelo? Pa recimo da je najviše pridonijelo u najmlađem uzrastu, u onim početnicima, djeci do 6-7 godina, i tu vidimo značajnu razliku. Imamo 20-ak novih igrača u tom godištu, ali u odnosu na recimo starije kategorije gdje su nam momčadi više manje formirane, nije bilo tolike razlike s obzirom da su oni bili dosta aktivni i dok smo bili u Zelenoj Laguni. Ali kažem, u ovom najmlađem godištu je razlika značajna i samo u ova dva mjeseca već imamo 20-ak novih članova. Čestitke na tome, na pravom ste putu. Hajmo malo o tvojoj funkciji. Bio si nogometaš od malih nogu i na jako lijepoj razini. Sada si u ovoj novoj funkciji sa omladinskim pogonima i bitan član kluba. Daj nam neku usporedbu i u čemu si ti nekako sretni, da li te ova djeca nekako još više usrećuje nego nekad kad si samo igrao? Ma da, definitivno da. Prestao sam igrati upravo zbog toga. Bila je dilema da li nastaviti igrati ili nastaviti ovaj trenerski dio. Ja treniram juniore i stvarno uživam sa njima. To su dečki koji su u simpatičnim, interesantnim godinama. I onda je sa njima gušt raditi i opušteno je, i kažem, uz to su i dobri igrači i vole raditi, vole poslušati. Imali smo prošle godine jedan jako dobar rezultat upravo sa juniorima. Nadamo se da će se to i ponavljati u budućnosti, ali kažem, evo, mene osobno stvarno veseli ovaj dio i uloga voditelja zajedno sa Denisom da je škola na nekom normalnom putu i da ima jedan cilj i da ima i kratkoročne i dugoročne ciljeve, tako da evo, nadam se da ćemo tako i nastaviti. Vidimo i mi tu koji smo došli tako kratko, osjećamo tu vašu koncentriranost i emociju koju ulažete u sve ove dečke i u svoj klub, i želimo vam da u budućnosti samo ovako nastavite, jer ste definitivno ponos našeg kraja tu u Istri, da se samo nastavljaju nizati i uspjesi i turniri i da se širimo kao sport u našoj regiji. Hvala vam puno. Evo, nadam se, mi ćemo dati sve od sebe da nastavimo taj put i vjerujem da hoćemo. Sretno. Hvala lijepo. U ovakvim odličnim uvjetima danas trenira preko 300 djece u 7 dobnih kategorija, od čega čak 13 natjecateljskih momčadi koje svakodnevno prati preko 15 trenera. Zaista impresivne brojke za jedan, mnogi bi rekli, mali klub. No Jadran ne samo da nije mali klub rezultatski gledano, nego je klub koji svoje uspjehe temelji na odličnom dugogodišnjem radu, ulaganju u sve kategorije, a osobito veliku važnost dajući edukaciji trenera i stručnih osoba u klubu. Kažu, sve ovo ne bi bilo moguće bez lokalne zajednice, navijača, simpatizera i zaljubljenika u sport. A kada u svojoj povijesti možete istaknuti velika imena ponikva u školi nogometa, poput Simona Sluge, Mate Miloša, Marijana Čabraje i Igora Žikovića, budite sigurni da svjetla budućnost čeka i sve nove generacije koje svakodnevno guraju loptu ovim terenima. Na novom terenu Jadranovog kampa se nalazimo sa Denisom Tikasom, voditeljem, možemo to nazvati, mlađih kategorija u NK Jadranu. Denis je dobrodošao i čestitke na ovom treningu, a i cjelokupnom poslu koji obavljaš već godinama. Vidi se da si u potpunosti u tome. Da, hvala što ste došli, hvala što ste odabrali naš klub da dođete da vidite kako mi to radimo i da upoznate malo bolje na koji način funkcioniramo. Evo, stvarno smo zadovoljni, odgledali smo sad cijeli vaš trening i tvoj. Jako lijepo to sve izgleda, od rada do ambijenta, do uvjeta. Reci nam, kako si ti zadovoljan sa klubom, sa podrškom uprave, sa svom ovom dječicom koja se tu nalaze? Pa gledajte, stvarno što se tiče uvjeta, što se tiče rada, što se tiče brojke djece, što se tiče podrške,
grada, kluba, da bi riječ rekao. Tako da napredujemo iz dana u dan, pokušavamo biti što bolji svakim danom. Iako su rezultati u mlađim kategorijama, možemo reći, nebitni, ne u potpunosti bitni, vi imate jako dobre rezultate, što govori kako dobro radite, pa daj nam nešto o tim rezultatima, nekim tvojim najboljim rezultatima s ovim dečkima. Pa ne znam, po meni najbolji rezultat sad koji smo stvarali to taj turnir Omak Trophy koji se igrao sad prije nekih mjesec dana. Naši dečki su igrali u konkurenciji prvoligaških ekipa Crvene zvezde, Juventusa, Maribor, Olimpija i tako dalje. Ostali su odlični rezultati, izgubili su jednog Juventusa 2-1. Mislim, to je za jedan klub pod Jadrana da izgubio od jednog Juventusa s kojom god ekipom došao, veliki uspjeh. I na kraju su pobijedili za treće mjesto Rijeku, prvoligaša našeg. Volimo se pohvaliti sa tim uspjehom. Definitivno da se trebate pohvaliti. Nije ni mali nogomet na lošem glasu. Ako dobro pamtimo svoje liste, baš upravo si ti osvojio sa svojim dečkima i ulicu. Moja ulica. Da, ove godine smo, imali smo malo i sreće sa ždrijebom i malo, naravno, i kvaliteta i znanje, sve skupa, poklopilo se, odigrali smo stvarno dobar turnir i osvojili smo to prvo mjesto. Kakav je to osjećaj sa dečkima, opet nije seniorski turnir, ali s tim dečkima osvojiti, čuti onu pjesmu Heroj ulice u punoj dvorani. Je, stvarno je lijep osjećaj. Isto tako želje i sa seniorima osvojiti, ali i ovo je za početak isto bilo stvarno lijep osjećaj osvojiti taj turnir i dečkima sam isto prije turnira pričao kako je to lijepo, kako bude puna dvorana, kako bude dobra atmosfera, stvarno u Puli se taj mali nogomet, živi se za njega i bilo nam je stvarno svima drago i djeca su bile jako sretna zbog toga što smo ostvarili taj uspjeh. I doživljaj ti kao trener tu, koliko dnevno provodiš na ovom terenu i sve ostalo, baviš li se i seniorskim nogometom još uvijek? Ha, gledajte, puno vremena provedem ovdje na ovom terenu, što ovdje, što Zelena Laguna, pa nekad i Veli Ože isto. Prije podne svoj posao odradim, onda poslije cijelo popodne uglavnom provedem na terenu i stvarno mi je gušt i volim to. A što se tiče seniorskog nogometa, toga je sve manje, baš zbog tih obaveza u školi nogometa, a i naši dečki su stvarno mlađi i dobri sada i nije potrebno da se ja previše tamo uključujem i miješam, jer ima ko će igrati, a ja ću se ipak više baviti ovdje s djecom, sa tim omladinskim pogonom, da dovedemo to na još veću razinu. Isto pitanje sam pitao i Marka, tvoj kolegu isto u omladinskim pogonima. Razlika između igranja i vođenja ove djece, te što je tebi veći gušt? A oboje ima svoje gušte, stvarno. Neprocjenjivo je kada ti igraš i kada pobjediš, kada zabiješ gol, taj osjećaj, to je stvarno... Neko ko to nije probao, teško mu je opisati, to stvarno je zadovoljstvo, ali opet ta djeca kad vidiš da napreduju, da oni se trude, da su 100% u treningu, da na kraju krajeva odigraju neku akciju koja priliči nekim starijim kategorijama, kada zabiju gol, kad se oni vesele, onda si ti isto sretan, ispunjen i kad vidiš te osmijehe na licima, onda to je stvarno jedno veliko, veliko zadovoljstvo. Tako da ima sve svoje prednosti i nedostatke. Ali mogli bi reći da je ovo dugoročna opcija, nekako svaki dan je drugči s tom djecom, ta djeca odrastaju, prođe se svašta s njima, mijenjaju se generacije, dok ipak kad igraš nekako je više manje svaki dan isti, a tu toliki broj djece prođe kroz tvoje treninge da ipak nekako dugoročnije pretpostavljam da se vidiš u ovome poslu. Ma slažem se, to stvarno je istina, jer evo, već 9 godina sam trener u školi nogometa Jadran Poreč i samo kad im prođe kroz glavu koliko je djece prošlo kroz, recimo, moje ruke, kad me sreću po gradu, pozdravljaju me, baš me to mi je, čak i najveći guška me vide ta djeca nakon nekoliko godina pa me pozdravljaju kako se treniraju i to pite, to onda vidim da sam napravio dobar posao da ta djeca me poštuju, a i na kraju krajeva dečki izađu, većina njih, u dobre dečke i to je nekako i to je zapravo cilj. A to je cilj da mi kao klub isto stvorimo dobre ljude. No, ljudi u klubu, osim što su itekako svjesni svih prednosti novog terena, ipak oprezno staju na loptu. Kažu, dobra infrastruktura samo je prvi korak u ambicioznim planovima koji ih čekaju. I zbog toga
aktivno se radi na dodatnom omasovljavanju škole nogometa, plana koji je započeo još 2019. godine uvođenjem B momčadi. Zbog velikog broja djece, klub je ostvario suradnju i s NK Funtanom koja pomaže u boljitku C ekipe. Trend razvoja nogometa u ovom kraju nije samo stvoriti uvjete koje će doprinijeti razvoju igrača, već i omogućiti ovdašnjoj djeci cjeloživotne uspomene. Tako klub organizira poznati Jadran Spring Cup, a suorganizator je Dream Cup Poreč, na kojem se skupe brojne kategorije iz nekoliko zemalja. Što se tiče najstarije kategorije kluba, one seniorske, nije na odmet reći kako već iduće godine mogu igrati jedinstvenu treću hrvatsku nogometnu ligu. Trenutna pozicija na tablici daje im šanse da svoj dugogodišnji san doista i ostvare. O tome kakva je atmosfera u ekipi, koji su daljnji planovi, te kako on gleda na rezultatske uspjehe, osvrt je dao i trener prve momčadi. S nama je tu i trener seniora Dalibor Šuran. Čestitke NK Jadranu za dosadašnji uspjeh u ovoj sezoni. Prvi ste trenutno, vjerujem da želite tako i završiti sezonu. A je, evo tu, hvala na čestitkama, ovaj tu napokon smo došli na prvo mjesto, već ovaj tu dvije godine ganjamo Crikvenicu, oni su bili stalno ispred nas i drugi dio su kiksali ovaj tu par utakmica i tako da smo mi sada na čelu na toj prvoj poziciji. Kako ste vi zadovoljni sa svojom ekipom, seniori, širina je velika, s koliko juniora raspolažete u sve te seniore, da li ste vi zadovoljni sa vašom cijelom slikom kluba, upravom koju vam je ekipu stvorila? Pa iskreno, evo tu moram biti više nego tu zadovoljan sa dečkima, sa upravom, tu, evo, već sam trener tu treću godinu i svake godine ide to na bolje. Tu, lani smo se borili do zadnjega kola za prvaka tu treće lige, nismo uspjeli, ove godine smo doveli još tu 2-3 igrača koje su nam nedostajala i mislim da smo napravili ovaj tu pravo tu momčad, ovaj tu drago mi da je ekipa ovaj tu najmlađa u ligi, ima još sada do kraja ovaj tu 5 utakmica ovaj tu i nadamo se da ćemo sljedeću ispuniti na cilj. Je, evo, igram baš sutra neku najavu pred tu utakmicu. Ha, iskreno, evo, tu dosta teška i zahtjevna utakmica, treba se isto bori za opstanak dole u ligi, mi se borimo za prvaka, tu sigurno neće biti lagana utakmica, spremni smo, dečki su željni i jedva čekamo da započne utakmica i nadamo se našoj dobroj igri i pobjedi. Ambicije, treća jedinstvena liga, vi ste spremni za to kao ekipa i svi članovi uprave su prihvatili da želite to? A je, evo, još ovo tu prije početka sezone, ovo tu cilj je bio uprave da probamo ući u tu treću jedinstvenu ligu. To su bile želje stožera i svih seniorskih i igrača. Uprava nas dobro tu prati na tom putu. Tu bi trebao isto to pohvaliti naš vjerni tu navijač tu koji su nam već na svakoj utakmici 12. Pozdrav sa igrač vjernima. I tako da se nadam da sve o svemu tu ćemo ovo tu sezonu končati ili na prvom ili na drugom tu mjestu jer se zna da idu prva dva u treću jedinstvenu ligu. Ali po igri prikazanoj tokom sezone i tokom svih ovih zadnjih sezona, Jadran stvarno igra najljepši nogomet lige, moramo biti subjektivni. Mislim da je svjetla budućnost pred vama i da ćete podignuti pehar na kraju sezone i mi vam to uistinu želimo iz ekipe Sempre Quia i zato sretno hvala. I prvo sutra hvala. Na Cresu, onda dalje. Može, hvala. Teško je iz ove perspektive sažeti sve pozitivne dojmove koje smo stekli realizacijom ove emisije. Jadran je klub koji ima dugogodišnju sportsku dušu koju ne gubi. To je klub na čiju romantiku ćete zasigurno prije ili kasnije pasti. Klub koji će možda nekad i rezultatski usporiti,
ali i klub kojem ćete barem jednom skinuti kapu. Sve što se na ovim terenima radi, radi se sa srcem, emocijom, ponosom i iskrenošću. A to u konačnici u klubu nikome ne predstavlja teret, već upravo suprotno, motiv da se bude još bolji i uspješniji. Dragi gledatelji, došli smo do kraja još jedne epizode, nadamo se da ste uživali. Nemojte zaboraviti glasati za gol kola, te šerati i lajkati našu stranicu. Vidimo se!